Dobar dan, mi smo učenici gimnazije Pula. Glavni cilj ovog podcasta je istražiti funkcionira li reprezentativna demokracija na razini škole. Konkretno, istražili smo kako učenici mogu riješiti problem u našoj školi i kome se mogu obratiti u slučaju problema. U sklopu izborne nastave medijske kulture odlučili smo provesti istraživanje o tome koji su najčešći problemi koji muče učenike naše škole. Napravili smo kratku anketu putem Google Formsa i zamolili učenike naše škole da nam nabroje probleme u školi koje misle da treba riješiti. Anketu je primilo 550 učenika, a oko 400 njih su nam poslali svoje odgovore. Anketa se sastoji od 5 problema koje su učenici mogli izabrati kao najproblematičnije. U nastavku ankete ponuđena im je i opcija žele li dodati neki svoj problem. Pročitali smo sve odgovore, analizirali ih i izdvojili one koji se najviše ponavljaju. Mislim da bi se odmor i nastava tjelesnog trebali malo razlikovati, jer na primjer tjelesni imamo uglavnom prve sate i to je jako nezgodno kad ga imamo na fakultetu i tako, ali isto je također jako problematično kada imamo 5 minuta za se obući u novu robu za tjelesni, bijele majice, hlače i patike i to cijelo vrijeme nositi sa sobom. Koliko sati tjedno imate tjelesni? Pa imamo 2 sata tjedno, ali to cijelo vrijeme moramo nositi sa sobom, znači posebne torbe u kojem se nalaze majice, hlače i patike. Mislim da bi trebali imati više vremena za vrijeme velikog odmora, da stignemo se istuširati i doći na vrijeme u učionicu. Da, ne samo velikog odmora, nego i malog odmora, barem 15 minuta odmora trebamo imati između, a mislim da je i dobra stvar da imamo neku prostoriju ili ormariće u kojima možemo odlagati stvari. A što je s prostorijama u kojoj se odvija nastava? Zbog manje ventilacije i zbog manjka prozora je prostorija manje prozračna. Da, mogu vidjeti kako to može biti problem, pogotovo u ljetnim mjesecima kada su topline više. A te kakav je miris nakon tjelesnog? Kako funkcionira raspored učionica u našoj školi? Nemamo matične učionice, pa za vrijeme odmora se trebamo seliti iz učionice u učionicu. Vjerovatno su onda velike gužve na hodnicima. Da, točno tako. Zbog 5 minutnih odmora nemamo dovoljno vremena da idemo u sanitarni čvor ili se pozdravimo sa našim prijateljima u susjednim učionicama i gužva postane vrlo loša kod stepenica. Vjerovatno onda morate tijekom sata pitati profesora da vas puste da idete u sanitarni čvor. Da, i to im se baš i ne sviđa. Smatraš li da je najveći problem u našim školama nedostatak toaletnog papira u sanitarnim čvorovima? Ma da, ali osim toaletnih papira isto nedostaje i sapuna. Također smatram da bi trebali imati dovoljno toaletnog papira za vršenje nužde, pranje ruku, a i sapuna za pranje ruku na kraju krajeva. Naprimjer, evo, pokazalo se ovih godina korone kako je vrlo važno prati ruke zbog osobne higijene. Slažem se s time, ali puno učenika koriste toaletne papire za druge svrhe. Naprimjer, bacaju papir po hodnicima i koriste ga u nepotrebne stvari. Čuo sam da spremačice govore da se prebrzo potroši taj papir. Da, smatram da bi se mogla uvesti neka vrsta papirnanih dozera kako bi učenici mogli uzeti određen broj papira, a da se ne baca višak. Dobra ideja. Koji je prema vašem mišljenju jedan od vodećih problema naše škole? Mislim da veliki problem u našoj školi predstavljaju koševi za smeće. Složila bi se sa tvojom izjavom, te smatram kako nerazvrstavanje otpada jako loše utječe na okoliš u kojem živimo, a samim time i na kvalitetu našega života. Ja se također slažem s vama. Mislim da bi bilo dobro da u svakome razredu postoji neki koš za smeće, jer to bi također dobro utjecalo na cijeli okoliš, pa tako i na sam naš život. Isto tako mogli bismo ambalažom prikupiti i nekoliko novaca za potrebe naše škole. Slažem se, cijelo razvrstavanje otpada počinje od kuće i bilo bi lijepo da možemo se koristiti time i da recikliramo i obnovimo otpad. Sve bi navedene stvari bile odlične,
da se na kraju smjene to smeće ne baca u istu vreću. Pa znači li to onda da su zapravo starije osobe koje bi trebale biti primjer nama, mlađim generacijama, nisu dovoljno ekološki osviještene? Mislim da bilo bi dobro da u školama imamo nekakve radionice o razvrstavanju otpada, a da što se tiče starijih, umjesto reklama o brzoj hrani, da promoviramo zdrav život, te bismo time i uspjeli riješiti neke probleme, kao na primjer razvrstavanjem otpada možemo umanjiti problem globalnog zagrijavanja. Smatrate li da postoji još neki problem u našoj školi? Slažem se, mislim da je veliki problem u našoj školi automat koji je za kavu, ali je isto tako i velik uzrok gužvama na hodnicima. Mislite li da bi zapravo našoj školi bio potreban još jedan automat? Definitivno. Gužve na hodnicima su toliko velike da učenici koji dođu kupiti nešto na automat uopće ne stignu kupiti to što su željeli, a ostali učenici koji mijenjaju učionicu se naguravaju kod tih istih automata. Slažem se, bilo bi idealno doći do automata bez naguravanja po hodnicima. Isto tako da taj automat ima i zdravu ponudu poput kojekakvih smutija, proteinskih šejkova, salata i sendviča. Isto tako mislim da bismo mogli još jedan automat uvesti koji bi kavu napravio boljom. Slažem se, mislim da bi jako dobro bilo kad bi kava imala bolji okus, a kad bi čaj bio još više zaslađen. Tako je, čaj je uvijek bezukusan. Mislim da bi jedan automat više dosta poboljšao naš boravak u školi. U drugom dijelu ovog podcasta, mi učenici za nastavne aktivnosti filozofije kritičkog mišljenja ispitat ćemo kome se učenici naše škole mogu obratiti ako imaju problem koji žele riješiti. S nama su i 2 člana našeg vijeća učenika. S njima ćemo razgovarati o problemima unutar škole. Izabrali smo 2 najčešća problema iz ankete koji su proveli učenici izbornog predmeta medijska kultura. Dakle, 2 glavne teme su gužva na hodnicima za vrijeme odmora i razvrstavanje otpada. Drugim riječima, nedovoljan broj kanti za razvrstavanje otpada po učionicama. Dobar dan, ovo je Elena Štepin, ja sam Mihal Modrušan iz 4. D razreda, ja predsjednik, ona potpredsjednica i predstavnici smo vijeća učenika. Koja je zapravo svrha vijeća učenika? Pa vijeće učenika nam zapravo omogućuje bolju suradnju među nama učenicima i zapravo lakšu i izravniju komunikaciju sa profesorima, nastavničkim vijećem, roditeljskim vijećem i razrednim vijećem. Naravno, možemo komunicirati sa gradskim institucijama i pravnim osobama, a zapravo cilj nam je da poboljšamo uvjete u škole. Jeste li već prije razgovarali o navedenim problemima na vijeću učenika? Dakle, na vijeću učenika smo raspravljali o tim problemima gdje smo se sakupili predstavnici svih razreda zajedno s ravnateljem i bilo je govora i o gužvama, ali i o kantama za smeće, tom spolnom reciklažom. A neki su predstavnici vijeća učenika obilazili razrede i popisivali koliko kanti zapravo u nekom razredu ima i koliko bi ih zapravo trebalo nabaviti. Prilaze li vam učenici s problemima koje bi trebalo riješiti? Pa najčešće sami ne priđu, no najčešće kad mi postavimo neko pitanje onda dobijemo odgovor, ali baš bi po tom pitanju možda trebalo više informirati učenike da nam se mogu slobodno obratiti u bilo kojem trenutku, bez ustručavanja, jer da ćemo mi sve njihove zahtjeve, primjedbe, molbe prenijeti dalje ravnatelju. Smatrate li da su navedeni problemi rješivi i kako biste vi riješili navedene probleme? Pa, gužve u hodniku, to je jako teška tema zapravo, ali smatramo kako je to rješivo na način da svaki razred ima svoju matičnu učionicu, ajmo reći, ali najveći problem su, na primjer, fizika, kemija, biologija, informatika, ona nastava i predmeti koji moraju i zahtijevaju svoj kabinet. A što se tiče nedostatka koševa za smeće, našli smo jedno preventivno rješenje, a to je da uzmemo stare kartonske kutije i da tako što u njih stavimo plastične vrećice zapravo stvorimo neku eko verziju koša za smeće, što zapravo ide i uz naš naziv eko škola.
Kome biste se zapravo dalje obratili u slučaju da morate riješiti ove probleme? Dakle, prvo primimo prigovor od strane učenika i to potom predstavimo pred vijećem učenika, odnosno pred ostalim članovima te samim ravnateljem. Potom procedura ide dalje tako da ravnatelj pokušava riješiti te probleme i onda nadajmo se da dođe do rješenja potom. Danas ćemo analizirati posljednji korak u lancu funkcioniranja predstavničke demokracije u našoj školi s osobom koja je glavna odgovorna za rješavanje problema u školi. S nama je danas ravnatelj Gimnazija Pula, Nikola Vujošić. Pa, vijeće učenika se dogovara u pravilu 2-3 put po polugodištu, može i češće ovisno o situaciji i u nekim potrebama učenika. Dakle, da ponovimo, vijeće učenika je sastav svih učenika, odnosno predsjednika razreda, koji govore sugestije ravnatelju vezano za njihovu tekuću nastavu. Dakle, vijeće učenika služi da bi se nastava i općenito neko školsko okruženje poboljšalo i da bi se ispunile neki zahtjevi i želje naših učenika. A u pravilu su problemi ocjenjivanja, najavljivanja testova, težina gradiva i tako dalje. Često škola sama po sebi tu nema neki pretjerani, odnosno bolji lijek, jer su kurikulumi, odnosno godišnji planovi i programi već definirani na nivou države, odnosno ministarstva. No, škola isto tako može olakšati učenicima svladavanje gradiva putem dopunske nastave ili za one koji žele više preko dodatne nastave ili nekih drugih aktivnosti. Dakle, osim toga, učenici bi možda sad u novije vrijeme htjeli klimatizirane učionice i naravno ono što je i razumno da im pripada, da učionice, hodnici pa i okruženje školsko bude uredno, čisto i u skladu sa njihovim potrebama. Može. Proveli smo već ovaj intervju sa 2 učenika iz 4. razreda i oni su nam rekli kako bi, pošto ipak koševi koštaju, kako bi bolja ideja zapravo bila da umjesto koševa stavimo kartonske kutije. Zanima nas što vi mislite o tome? Pa, to je dobra sugestija i ima nekog smisla da automatski se to smeće nekako reciklira, odnosno stavlja u materijal koji je sam po sebi bio razgradiv. Čini mi se da je možda to neizvedivo u školama, odnosno konkretno u našoj školi, jer učenici mogu, jogurte, neke tekućine staviti u kartonsko smeće i to bi samo po sebi nekako se nakupilo te vlage koje bi s vremenom počela i zaudarati i onda na kraju ne bismo imali ništa od toga. Nas zanima kako biste vi u konačnici mogli riješiti ove navedene probleme? Pa meni se čini da ono što sam razgovarao sa predstavnicima vijeća učenika, najbolje bi bilo da sve učenici imaju jasno koševe i da ih se educira kako i što raditi. Dakle, kako pravilno reciklirati, odložiti smeće, u koje koševe i upornim ukazivanjem da se treba voditi briga o pravilnom sortiranju, nekako bismo došli do našeg cilja da što više sortiramo i odvajamo smeće.